Lijepo pozdravljam sve naše gledatelje emisije Potput i poseban pozdrav ide gledateljima hrvatskog govornog područja i baš na njihov želju sam danas ja gost kod trapista u Banja Luki. Lijepo pozdravljam patra Tomislava Topić, pa Isus i Marija. Uvijek Isus, Fajne, dobro došli. Možda bi na početku našim gledateljima kazali gdje sam danas ja vaš gost, gdje se nalazim. Dakle, vi ste danas došli u Banja Luku, u samostan trapista Marija Zvijezda. I još jedan put vas od srca pozdravljam, vas, vašu ekipu, kao i vaše gledatelje koji budu gledali ovu emisiju. Hvala lijepo. Možda bi vas na početku zamolio da se našim gledateljima kratko predstavite kako to da ste postali trapista i možda ćemo u toku emisije kazati da i u Sloveniji su bili trapisti. Da. Dakle, ja sam rođen u Banja Luci, 3 km od ovoga samostana, Marije Zvijezde, i kao dijete dok sam išao u osnovnu školu, svake nedelje sam dolazio ovdje na Svetu misu. U to vrijeme je već naš samostan imao župu, tako da moja obitelj je pripadala već župi Marije Zvijezde. I normalno, kao djeca dolazili smo nedelju na Svetu misu. Svetu misu i su oci trapisti držali i po Svete mise bi se družili sa trapistima, to je bilo dakle trapista svećenika i bilo je trapista časne braće. I u ono vrijeme ja kao sam tu dolazio, bilo je oko 10 redovnika. I tako, razgovarali smo, družili smo se i bilo nam je lijepo to vrijeme sa trapistima. I tako i onda sam ja osjetio i poziv da bi možda jednog dana mogao biti trapista, jer privukli su me oci trapisti do samostana
pogotovo recimo jedan trapist koji je ovdje u ovome kraju u Banja Luci i šire bio poznat, on je pokojni otac Anton Artner, a također isto i pater Tonči Goričanec, a i ostali trapista, ali ova dvojica su baš bili ovako prepoznatljive redovnice ove samostana. I na kraju osmog razreda ja sam se prijavio da bi bio kandidat njihov, da želim biti ovaj trapista, normalno prvo ide kandidatura. Poslije toga sam otišao u Sjemenište u Zadar i tamo sam završio gimnaziju, dakle to je ono bilo takozvana klasična gimnazija, odnosno gimnazija za spremanje svećenika u ovome vremenu, to je bilo drugačije nego danas. Završio sam ovome, dakle, gimnaziju, poslije gimnazije sam uslužio vojni rok i nakon toga sam otišao u Zagreb na Jordanovsku, na Filozofsko-teološki institut kod Isovaca, tamo sam završio 2 godine filozofije. Kad sam završio te 2 godine filozofije, onda sam ušao u novicijat. To je bilo, dakle, 20. kolovoza 1984. Kako kod nas ovdje nema novicijata, pa mi smo obavezni da obavljamo novicijat vani, ja sam otišao u Francusku. U naš jedan samostan Mont TK, to je na sjeveru Francuske, 50 km od Lila. I tamo sam obavio svoj novicijat. 1986. sam položio prve zavite. Nakon toga odlazim ponovo na Jordanovac kod Isovaca studirati teologiju i 4 godine teologije sam završio 1990. 1989. 20. kolovoza Svetog Bernarda položio sam vječne zavjete u ovom samostanu. Krajem te godine sam rečen za džakona i 1990. za Svetog Petra sam rečen za svećenika. I dakle, eto ovaj, dakle, kako sam ja postao trapista? Dakle, postao sam trapista prvo što sam tu upoznao ovaj samostan, ovu zajednicu, jer sam pripadao toj zajednici. I svidilo mi se ta zajednica i taj način života i je normalno da je to Boži poziv. Mi možemo svašta reći, to, ali ipak Bog je onaj koji poziva, sam čovjek treba da se odazove tom pozivu i da surađuje se sa Božom današnjom. Lijepo. Prikazuje naš samostan, dakle 10 godina kad su trapisti došli u Mariju Zvijezdu, ovdje u ovo Delbašno selo, prikazuje samostan, ovdje hidroelektrana i ovdje vidi se, dakle nije bilo mosta u to vrijeme, jer trapisti su kasnije napravili most preko Rbasa, a evo prebacivali sa ovom skelom. I ovdje predstavljaju u to vrijeme, je bila Bosna, bila pod turskom vlašću, otomanska vlast, dakle predstavlja ovaj muslimanski narod. Možete reći ko je vaš utemeljitelj, da nam ga ukratko predstavite? Dakle, utemeljitelj našeg samostana Marije Zvijezde je opat Franz Pfanner. On je Austrijanac, rođen 21. rujna 1825. u Austriji, u von Arberg, pokraj Bregenca, Langen, mjesto se zove Langen. On je, dakle, završio je filozofiju, zatim je htio da bude svećenik, završio je teologiju, ređen za, dakle, dijecezanskog svećenika i onda osjetio je poziv da bi htio da bude redovni. Naime, on je bio krhkoga zdravlja, bio slabašan, pa nekako očekivao da bi mogu brzo i umriti. I onda je eto, kako čekao tu smrt, htio je da ode u jedan samostan. Njegov biskup ga pošalje u Zagreb kod sestara milosrdne da bude duhovnik. I dok je on bio u Zagrebu duhovnik, upoznao je dvojicu trapista iz Belgije koji su došli u Zagreb i razgovarajući sa njima, njemu se svidio taj red trapista. I ta dvojica belgijskih trapista su ga preporučili da se javi u trapistički samostan Marija Bald u Njemačkoj. Taj samostan se nalazi 70 km od Kölna,
to je područje Eiffel. I on se prijavio i stupio je u, samo sam trapista, dakle u Marienwald. Iz toga samostana on dolazi i osniva ovaj naš samostan Marija Zvijezda. Dakle, osnutak ovog našeg samostana utemeljite, dakle 21. lipnja 1669. Franz Planer kao utemeljitelj ovog samostana sa još istoricom svoje subraće osniva samostan Mariju Zvijezdu. On je ovdje boravio do 1882. jer kad je bio na generalnom kapitulu u Francuskoj, onda južnoafrički biskup Ricardo je htio da njegova biskupija ima redovnike i htio je, obratio se kapitularcima na kapitulu da dođu trapiste u njegovu zemlju, odnosno njegovu dieceziju. I onda Franz Planer je na kapitulu rekao, ako neće niko od vas ići, ja ću ići. I tako da je on otišao u Južnu Afriku i tamo je osnovao isto, najprije na početku su bile trapisti, međutim poslije je to prešlo zajednicu ili Marienkirche misionari. Misionari Marienkirche, jer njegov samostan se zvao Marienkirche, dakle Marija, Anna i Brdo, Marienkirche. I tako, i on je dole živio i umro je 19. svibnja 1909. godine u Emaus, to je njegova posljednja misijska postaja, tu je umro, a sahranjen je u Marienkirche samostan. Naš utemeljitelj Franz Planer doveo ovdje u Banjaluku i dva reda časnih sestara. 1873. je Franz Planer doveo najprije sestre milosrdnice, a 10 godina poslije našeg dolaska 1879. je doveo i časne sestre pravoslavne krvi Kristove. Oba samostana su ovdje u Banjaluci i aktivni su kako su trapisti imali za odgoj momke, dječake, a časna sestra je doveo da se one brine da odgajaju djevojke i zato je njih doveo iz Austrije, doveo da se one brinu za djevojke ovdje i pomogao im je pri dolasku i dakle da na početku da krenu i tako vi idete poslije ovog posjeti naše samostana, idete kod sestara pravoslavne krvi Kristove i tako dakle da smo mi, da je utemeljitelj naš Franz Planer jako vezan uz ova dva reda sestara koje se nalaze u Banjaluci, dakle sestre milosrdnice i sestre pravoslavne krvi Kristove. Nalazimo se u našoj kapelici gdje mi svaki dan ovdje molimo molitve u prvom redu, dakle to je časoslov i svakako ujutro svete mise. Ova kapelica nam služi svetu mise kroz radne dane tjedna, a svete mise nedjeljama i blagdanima slavimo sa narodom gore u Velikoj crkvi. Recite nam baš nešto o minihama opatije Marije Zvezde, odakle su dolazili, ko ih je pozvao u Banjaluku u Bosnu? Mislite, monasteri redovnici? Da. Aha. Dakle, kako je, kad je Franz Planer odlučio da osnuje ovaj samostan, on je htio i pokušavao i u Mađarsku, nije uspjelo. E onda se obratio u Hrvatskom saboru, u Hrvatsku gdje osnuje samostan. Međutim, Hrvatski sabor je odbio, rekao je da im ne trebaju ti redovnici i tako ovaj. Onda je on upoznao jednog svećenika, župnika iz Slavonije, tu iz Okučana, koji mu je preporučio da pokuša u Bosnu i Hercegovinu, jer u to vrijeme je istina bila otomanska vlast, ali već bila pri kraju, već je ona bio završetak. I onda već bilo dozvoljeno da se može kupiti zemljište i imanje ovdje i da pokuša tu u Bosni da osnuje svoj samostan. I on je stvarno i poslušao toga svećenika i došao je tu, kupio je zemlju, najprije kupio tu dole jednu 10 km od Banja Luke, to je jedno mjesto Kašnice, već je dao kaparu, isplatio jedan dio od jednog Bošnjaka, je kupio zemlju
I međutim, taj imao problema od svojih sunarodnjaka. Prigovarali su mu, rekli da ne smije prodavati zemlju kršćanima i onda je on tražio od Franca Farna da mu povrati novac, odnosno da on vrati Francu Farneru od ustavu prodaje i dobro Franc Farner je prihvatio pristoje i onda je Franc Farner od Tome Radulovića, jednog srpskog trgovca, Banjalučanina, kupio ovo imanje. Dakle, prvi redovnici su bili dakle, iz Njemačke i ova fondacija je dakle Njemačka. A onda s vremenom su dolazili i drugi redovnici iz drugih država. Čak je bilo ovdje 11 nacionalnosti. Naš biskup Franjo Komarica zna reći da tada Marija Zvijezda već bila ujedinjena Evropa. Već u to vrijeme bilo 11 nacionalnosti. Dakle, najbrojniji su bili Njemci, dakle njemačko područno govor, to je dakle Njemačka i Austrija, bilo je jako puno Slovenaca, bilo je Hrvata iz Hrvatske, bilo je Mađara, Talijana, dakle iz ovih okolnih država i dakle taj samostan je, recimo opet prvi svjetski rat, broja od 215 redovnika. Dakle, službeni jezik je bio njemački. Istina da trapiste ne pričaju, ali službeni jezik je bio njemački, istina liturgijski crkveno bio latinski, ili bio latinski crkveni jezik, ali ovako korespondencija i ostalo bilo je dakle njemački jezik. Dakle, redovnika je bilo dosta i bilo ih je, kažem, iz mnogih zemalja, a vrlo puno ih je bilo iz Slovenije. Lijepo. Kako pa su ljudi primali trapiste početnim godinama ovega snimanja? Za sada znam iz pisama naših gledatelja da vas vrlo vole. Pa je, dakle, stanovništvo ovog kraja, kad su došli trapisti, prihvatili su trapisti, naime, znate u ono vrijeme da je bilo veliko siromaštvo, dakle, i ljudi nisi imali mogućnosti, život je bio vrlo težak. Franc Farner kad je došao tu, to je bio šikara, dakle, to je bilo voćnjaci, bila šuma i tako, nije bilo izrađeno zemljište. I dolaskom trapista normalno onda se počelo i razvijati i poljoprivreda, i privreda, i duhovnost, i kultura, i graditeljstvo. Dakle, sve to trapisti su tu započeli i onda normalno da je to narod ovog kraja isto pomoglo da i on se uključio i da i on mogao da se razvija. Dakle, trapisti su imali dakle, kako rekao, kulturu, dakle, tu prosvjetu, dakle, te škole. I trapisti su primali, imali su sirotište, dakle, primali su i djecu, odgajali tu i onda zanata, 23 vrste zanata, dakle, tako da su ljudi to prihvaćali i prihvatili su trapiste i tako uz pomoć trapista, dakle, i oni su počeli isto da bolje žive, pa recimo i prva struja, o ovom dijelu Bosne i Hercegovine, Bosanske krajine, su trapisti imali. Dakle, prvu struju hidroelektrana, to je zahvaljujući trapistima. Dakle, onda poslije dobio samostan, pa onda poslije dobio grad Banja Luka. I tako, dakle, da su trapiste vrlo puno učinili za ovaj kraj. I normalno, i dan danas ljudi su se rado sjećaju i zahvaljuju trapistima za njihovu prisutnost u ovom kraju. Zna narod što su trapisti redovnici ovdje radili, činili i šta su sve napravili. Bogu hvala da tako. Na kakve prepreke ste pa naletili trapisti od Drugog svjetskog rata pa do danas i kako se sada nalazite? Pa dakle, to je baš bilo, poslije Drugog svjetskog rata, to je baš bilo velika promjena. Rekao da je samostan u jedno vrijeme, dakle, do Drugog svjetskog rata bio najbrojniji po broju redovnika, bio je najveći od svih samostana naših, jer dakle, ovdje je bio glavni samostan, a imali smo dvije filijale u Posavskom Aleksandrovcu i u Topoli, Nova Topola. Dakle, i imali smo dvije filijale i bio je stvarno velik. I sad dolazam Drugog svjetskog rata i poslije Drugog svjetskog rata sve se je promijenilo, sve se je okrenulo. Sve nam je oduzeto. Nova
jugoslovenska komunistička socijalistička vlast je sve oduzela, dakle nije samo oduzela od nas redovnika trapeze, dakle oduzela je od svih, i od katolika, od pravoslavne, i od muslimanske, dakle od svih ovih vjera, crkava su oduzeli, dakle od nas oduzeli, ama baš sve su nam oduzeli, samo su nam ostavili ovu crkvu ovdje koju ćemo pogledati i vidjeti, jer samostan posjedao velike posjede, šumu, njive, livade, i dakle imao je, kao što je vaš ima poznato, pivo, to je trapističko pivo, nektar, pa ovaj sir, trapist, dakle sirana, ova što je se pravio, dakle, sve je sve oduzeto, i poslije toga drugog svjetskog rata ostalo je 50-ak samo redovnika. I taj dio, taj broj redovnika, to je bio samo narodi bivše Jugoslavije. To je samo bili Slovenci i Hrvati. Nitko drugi nije, mnogi morali otići iz samostana, neki su završili logorima redovnici, neki su završili po zatvorima, montiranim procesima, i održali su po 10 godina zatvora, i tako imali su progonicu ih, i onda postao jedan mali broj. I onda se promijenio totalno život, jer trapisti, mi živimo, imamo pravilo Svetog Benedikta, ukratko se može svesti na dvije riječi, ora et labora, moli i radi. I to je manualni rad. I svaki samostan trapista živi od svoga rada. Dakle, ovaj samostan je živio, dakle, od poljoprivrede, od privrede, dakle, od tih gospodarstvenih proizvoda. Kao što rekao, pivovara, pivo, sirana, imala je knjigovežnicu, tiskaru. I sve to oduzeto, dakle, više nije bilo mogućnosti ni za opstanak, ono fizički opstanak. Ali eto, hvala Bogu, izdržali smo i to, ali kažem, do dan danas još ništa nije vraćeno, samostalno istina, potražujemo, tražimo, obećava se, i tako, jedan dio smo dobili naše imovine, tu dole jedno 300 metara, što je bio prije naš mlin. A onda, poslije Drugog svjetskog rata, to je bila kasarna Jugoslovenske narodne armije, i onda vlast Republike Srpske nam je vraćeno, taj dio i za sad se samo to vraćeno, ali dakle imamo još dosta toga što razgovaramo, tražimo, pogotovo naš samostan gdje su živjeli redovnici, to je ovdje pokraj crkve, to je danas ortopedija bolnica. Da, to je taj kompres koji nam oduzeti, tako pa imamo obećanja, obećavaju nam da će nam vratiti, pa eto čekali smo toliko godina, pa sad čekat ćemo još koje vrijeme, vjerujemo ono što su nam obećali, da se ispoštovati, da će držati do riječi i da će nam se to vratiti. Sada bih vas zamolio da nam predstavite vašu župu. Dakle, trapisti su kontemplativni red, koji njihova aktivnost jest molitva i rad. Dakle, njihov apostolat nije apostolat župnika, župa kao diecezanskih svećenika. Dakle, trapisti sa župom i sa vjernicima nemaju ništa. Međutim, mi smo izuzetak u našem redu. Baš zbog ovih okolnosti koje sam malo čas pričao, kako nam je sve oduzeto, dakle, mi nismo imali mogućnosti da preživimo. I onda, 1973. pokojni banjički biskup Alfred Pichler dao nam je 13. svibnja da upravljamo župom. I mi danas upravljamo župom, to je 41 godina već, kako je sad upravo u svibnju će biti 41 godina kako smo dobili i upravljamo župom. I dakle, tako da smo mi kontemplativno aktivni red, moglo bi se reći, i naša župa istina danas je malena, kao i druge župe ovdje u Banjaluci, u okolici Banja Luke, zbog ovog rata nedavnog koji je bio. Ali kad smo dobili župu i do rata, naša župa je brojala oko 2000 duša. Danas imamo oko 145 obitelji, dakle, ako pogledamo članove, ti obitelji negdje oko 250 vjernika imamo. To su vjernici, dakle, koji su dosta starije osobe, ostali se tu stariji,
mlađi djeca su otišla vani, bilo u Hrvatskoj, u Sloveniji, bilo u Europi, tako da je župa, i danas imamo župu, imamo redovno svete mise, obilazimo bolesnike, imamo vjeronauk za djecu, ali sve to smanjenog kapaciteta. I eto, župa nam pomaže koliko može da možemo živjeti i svoj redovničko zvanje, a isto i apostolat sa vjernicima. Dakle, evo ovdje se nalazimo ispred takozvane Kolijevke. To je početak našeg samostana gdje je naš utemeljitelj otac Franz Fanec sa 6 subraće živio u ovoj Kolijevci 3 mjeseca dok nije sagradio privremeni prvi samostan. On je ovu kućicu kupio od seljaka. U toj kućici seljaci su držali životinje, čak su i pekli i rakiju u toj kućici. I onda je bila slobodna i onda je on kupio od toga jednoga seljaka i to mu bio privremeni samostan. Mi je zovemo Kolijevka ili prvi samostan. Gospina, takozvana Lurska špilja, gdje narod rado dolazi i ovdje se moli pred ovom Gospom špiljom i posebno zato što je samostan posvećen Majici Božjoj, a i crkva nosi naziv Velika Gospa, Uznesenje Blažene Device Marije na nebo. Mi imamo veliki blagdan, onda obavljamo trdnevnice i narod onda za vrijeme trdnevnice ovdje obilazi, pali svijeće i moli se Majici Božjoj. Ovo je urađeno krajem 80. godina prošle godine. Nalazimo se u našoj samostanskoj crkvi, monumentalna gradnja. Crkva je urađena 1925. godine. Projektant ove crkve je bio trapista, brat Eberhard, koji je rođen u Minhenu, završio je fakultet i javio se i bio je trapista ove opatije i on je uradio projekt ove crkve. I osim ove crkve, on je još radio nekoliko crkava u Banja Luci, u okolici Banja Luke. Dakle, ovo je jedna monumentalna crkva koja je velika. Crkva, kako rekoh, je urađena 1925. jer ovo je druga crkva naše samostana. Prva crkva je bila gdje se nalazio prvi samostan. I ta crkva, kao i što je bio samostan mali, za veliki broj redovnika, onda se prešlo na ovo ovdje mjesto i uz crkvu je napravljen i samostan. Danas se tu nalazi ortopedija, bolnica, koja je oduzeta poslije Drugog svjetskog rata. U ovoj crkvi mi obavljamo svete mise sa narodom, kako je naš samostan i župa, i onda sa narodom svete mise obavljamo nedjeljom, blagdanima i svetkovinama. Svakako, što je posebno reći, imamo dva patrona. Glavni nam je patron Uznesenje Blažene Device Marije ili Velika Gospa, jer je crkva posvećena Majci Božjoj. I drugi patron nam je, pomoćni patron nam je sveti Ivan Krstitelj. Tada dođe jako puno naroda u crkvu i crkva bude pa skoro ispunjena. U crkvi imamo i orgulje, to su prve elektrificirane orgulje u ovom dijelu Bosne i Hercegovine, dakle u Bosanskoj krajini. Orgulje su kupljene, izrađene 1919. u Austriji, instalirane su i kako nemamo orguljaša, nažalost, vrlo rijetko ih koristimo, s vremenom na vrijeme organiziramo poneki koncert, dođu nam pretežno iz Hrvatske orguljaši i onda priredimo koncert na orguljama. Zadnji orguljaš koji je svirao je bio je naš časni brat Mohor, inače rodom iz Slovenije, i on je izvrsno svirao orgulje i izvrsno pjevao. Vidite ovdje gore reljefe. Reljefi
prikazuju motive iz Svetoga pisma, bilo iz Staroga zavjeta, bilo iz Novoga zavjeta. Evo pa dakle, tako tu vidimo posljednju večeru i tako ispod svakog reljefa ima po jedna rečenica na latinskom jeziku koji stvari prikaziva, govori što prikaziva taj reljef. Na stupama ovi portali, oni predstavljaju kako svetoga Bernarda, temeljitelja našega svetoga Benedikta, oca redovništva u zapadnom kršćanstvu. Zatim predstavlja četiri naša opata, jer naš samostan Marije Zvijezda je imao četiri opata. S druge strane, svaki opat ima svoj logo i onda na tome drugom stupu je prikazan logo od svakoga našega opata. Nalazimo ovdje ispred prezbiterija, međutim ovaj prezbiterij je danas drugačije. Originalno on je izgledao na jedan sasvim drugačiji izgled. 1969. Banja Luka je zadesio jedan veliki potres koji je bio jako snažan i crkva je kod toga potresa jako puno oštećena. I ona je imala, evo ja držim sliku da prikažem kako je to bilo do 1969. Vidi se ovdje da je tu bio baldehin. Da je bio baldehin i kod toga potresa sve je to propalo dole. Onda smo morali renovirati crkvu, unutrašnjost crkve. Ona je ostala kao i na počecima, ali međutim ovaj prezbiterij se morao skroz drugačije renovirati i danas više nemamo prezbiterija kakav je bio do 69. godine. Što je zanimljivo jeste te godine kad bio potres, dakle puno je nastradila crkva, a onaj gore kip Gospin koji vidimo na vrhu, on uopće nije pričvršćen, ali nije ni pao kod potresa. To je stvarno, mi to držimo da stvarno Majka Božja čuvala i sačuvala ovaj samostan kao i svoj kip, da nije pao, da se nije srušio. Ovo raspeće iz oltara, ono je bilo najprije dole u vrtu, našem vrtu. Međutim, s vremenom je počeo da malo i nagliza ga vrijeme, pa smo mi odlučili, dakle, zbog kiše, sunca, vjetra, snijega i tako, taj kamen je počeo da je malo propada. Onda smo mi obnovili i prebacili smo ga i stavili smo ga ovdje u crkvu našu. Korske klupe koje vidimo s lijeve i desne strane, to su klupe gdje su redovnici molili. I te klupe su se nalazili ovdje gdje se nalaze sada ove klupe za narod. U tim klupama, dakle, redovnici su dolazili. Vidimo da imamo tamo častove na latinskom jeziku, breviare, iz kojih se molilo. I onda smo te gorske klupe stavili tu u prezbiteri i vamo s lijeve i desne strane. Nalazimo se u našoj samostanskoj, a danas i župnoj crkvi, monumentalno izgradnja. Crkva je urađena 1925. godine. Projektant ove crkve je bio trapista brat Eberhard, koji je rodom iz Minhena i stupio je u trapiste u Mariju Zvijezdu. On je još napravio i više crkava u Banja Luci i okolici Banja Luke, projektirao je nekoliko crkava. Crkva je posvećena Blaženoj Djevici Mariji i vidite gore iznad oltara kip Blažene Djevice Marije sa djetetom u naručju. 1969. Banja Luka je zahvatio veliki zemljotres. Tada je ova naša crkva jako puno nastradala i obnavljali smo je 2 godine. Ona je ostala u svom originalnom dijelu kako je bila na početku i danas. I onaj dio prezbiterija je nešto izgledao drugačije do 1969. Naime, tamo je bio baldehin. I taj baldehin na sam dan potresa se srušio
i propao dole u podrum. Onda smo mi izmijenili taj dio prezbiterija. Iza oltara se vidi raspeće križ. Taj križ je bio u našem dvorištu, međutim, on je počeo da propada zbog vremenih nepogoda, recimo kiša, snijeg, magla i tako. Onda smo da sačuvamo i spasimo, ipak je to isto umjetničko djelo, pa smo prebacili ovdje u našu crkvu. Inače, umjetnik koji je radio u ovoj crkvi je bio stric od našeg opata, a umjetnik se zove Bruno Dijamant. On je radio ove umjetnine u crkvi. Desno i lijevo vidimo reljefe, to su motivi iz staroga ili novoga zavjeta koji predstavljaju događaje iz Svetoga pisma. Kapituli na stupovima, oni predstavljaju, na njima ima našu utemeljiteljicu cistercita, pa ima, predstavlja Svetoga Bernarda kako stupa sa mladićima u samostan Sito, zatim predstavlja oca zapadnog redovništva, to je Sveti Benedikt, i na drugom stupu Sveti Bernard, naš temeljitelj. Na sljedećem stupu samo sam imao četiri opata i predstavljena su četiri opata. Nasuprot tome drugom stupu je svaki opat ima svoj logo i onda smo i prikazali taj njihov logo. Danas mi crkvu ovu koristimo za župu. Tu imamo svete mise nedjeljom, svetkovinama i blagdanima, a posebno nam ovaj crkva bude puna ispunjena kada imamo patrone. Glavni nam je patron, dakle Velika Gospa, a drugi pomoćni patron je Sveti Ivan Krstitelj. I tada crkva bude dosta puna. Imamo također i orgulje koje se nalaze u crkvi. Prve elektrificirane orgulje u Bosni i Hercegovini. Nažalost, nemamo orguljaša. Posljednji orguljaš koji je bio, jeste bio časni brat Mohor, inače iz Slovenije. On je bio i majstor sira i svirao je orgulje, pjevao je, bio je i sakristan. Kako je on umro, sad više nemamo orguljaša, a ponekad i održimo koncert na orguljama, pretežno pozovemo orguljaše iz Hrvatske, pa dođu, održe koncert i tako to i jedan put, dva put godišnje ili svake druge godine, već zavisi od prilike i zgode koja se pruži. Dakle, crkva je izuzetno lijepa, i ogromna je, u obliku je križa, kako vidite. Poglavar našeg opata, našeg samostana se zove opat. I ovo je opatska stolica. Dakle, mi smo to sada poslije potresa kako je nastradalo, onda smo mi to renovirali i postavili ovdje da ovako prikažemo da je to opatska stolica. Istina, mi to ne koristimo ili mi nemamo opata, a ne koristimo samo eto tako, tu smo postavili da pokažemo opasku stolicu. Vjerojatno bi naše gledatelje zanimalo kako izgleda radni dan vaše zajednice. Naš dan počinje u 5:15 ustajanjem. U 5:30 počinje služba riječi. U 6 sati je sveta misa zajedno sa jutarnjom. Tada, poslije toga, ja odlazim u siranu. U 7 sati počinje proizvodnja sira. Naša sirana se nalazi 20 km samostana, to je u Bosanskom Aleksandrovcu. I moj taj dan u sirani traje do 2 sata. Vraćam se sa posla u to vrijeme. U 6 sati nam je večernja molitva. U 7:15 je povečerje. Dakle, između toga imamo i župu. U mojoj odsutnosti, ja sam ujedno i upravitelj župe, u mojoj odsutnosti dok sam ja na poslu, Patri Zvonko, dakle drugi svećenik, on me zamjenjuje i on obavlja pretežno te župske obaveze koje je recimo sahrana ili poslije bolesnika ili ispovijed i tako I normalno da tu u to vrijeme se isto nađe vrijeme popodne za
duhovnost, dakle za čitanje Svetog pisma, knjiga, duhovnih knjiga i tako ovaj. I to je taj dar kako smo mi uskladili, dakle, da bude i molitva i rad. Dakle, ovo nastojimo obdržavati ono pravilo Svetog Benedikta po kojem ovaj, trebamo da živimo. Istina, ovaj, mala je ovo zajednica, ali uspijevamo ovaj, svakako da ovaj, držimo do redovnih molitava, ovaj, zajedničkih molitava, ali trafi se sam puta dnevno, imaju zajedničku molitvu. I onda i mi ovaj, isto također pokušamo da zajedno držimo te sate molitava. Nalazimo se u Sirani, u Aleksandrovcu, gdje ovaj, mi redovnici ovdje pravimo poznati naš proizvod Sitrapist. Mlijeko primamo iz muzilišta i napunimo ga u ovaj kazan ovdje. Tada slijedi zagrijavanje do određene temperature, poslije toga je pasterizacija. Pasterizacija traje jedno određeno vrijeme. Kada završi pasterizacija, onda ja obrađivam mlijeko. Dakle, od mlijeka pravim sir. Da bi bio kvalitetan i dobar sir, potrebne su tri stvari. Dakle, prvo je bitna sirovina. Dakle, mlijeko treba biti kvalitetno. Zatim, tehnologija ili receptura. Dakle, ovaj recept po kojem se ovaj sir pravi jeste od nas redovnika trapista. I treći jeste mjesto gdje sir sazrijeva, podrum. Dakle, podrumi moraju biti isto uređeni po propisima kako bi sir tu sazrio i dozrio. Ovo je naš sir od početka proizvodnje pa do izlaska u prodaju, on sazriva oko 3 mjeseca. Kada završim ovdje kod kazna pravljenje sira, taj sirnu masu gruž ispuštam dole u predpresu. U predpresi istisnemo sirutku da izađe sirutka iz sirne mase i to stavljamo, sirnu masu stavljamo u kalupe, gdje kalupe poslije postavljamo u presu. I jedno određeno vrijeme sir u kalupu stoji pod presom, pod određenim pritiskom da još istjera sirutku iz njega. Kada završi taj proces, onda sir prenosimo u podrum, najprije u salamuru, to ćemo ti sad pogledati. Nalazimo se sada u salamuri, to je mjesto gdje sir koji smo napravili, stavimo ga u slanu vodu, da sir upije slanost i da bude dovoljno slan. Dakle, ovaj sir se radi isključivo od kravljega mlijeka. On stoji jedno određeno vrijeme u ovim bazenima. Poslije toga ga vadimo i stavljamo ga ovdje da se ocijedi. Da se ocijedi, stoji jedan dan i tek sutradan ovaj, ga tretiramo dalje. Dakle, ovaj, njegovo bude tu na daskama. I salamure ga prenosimo u podrum. Evo, nalazimo se u podrumu, gdje stvari sir se ovdje tretira i gdje on ovdje sazrijeva. Dakle, ovaj sir se ne suši, već on sazrijeva. A da bi sazrijevao, dakle, treba ga tretirati. To znači, treba ga ručno umakati u tekućinu, prebrisavati, okretati. I taj proces, dakle, sve traje oko 3 mjeseca. Podrum treba da ima određenu temperaturu i određenu vlažnost.
Dakle, sve su to uslovi koji zahtijeva kvalitetan i pravi sir. Dakle, po tom pitanju mi stvarno imamo kvalitetnu siranu. Inače, sirana je urađena 2008. godine i u dogovoru sa banjačkom biskupom i sa Caritasom banjačke biskupije i naš samostan, mi smo, dakle, 2008. 11. srpnja krenuli sa ponovnom proizvodnjom sira. Evo, sad će biti puni 6 godina kako mi zajednički to radimo, ono što se kaže kooperacija samostana biskupije i Caritasa banjačke i tako. Inače je farma i sirana Caritasa banjačke biskupije. A ispred samostana redovnik tu radi i pravi sir. Sir je dobre kvalitete, punomastan, polutvrd, ukusan je, tako prodaje se po Bosni i Hercegovini. Izvozili smo ga i u Hrvatsku do 1. srpnja prošle godine, dok Hrvatska nije ušla u EU. Kako ušla u EU, sad je nam ne možemo izvoziti, jer sad moramo da uredimo još neki propis i pravila koje Evropska unija zahtjeva za izvoz vani, ali evo i to se nadamo da ćemo ove godine uspjeti i da ćemo ponovo izvan Hrvatske. Tako da da je sir poznat. Inače, tradicija od 1882. godine, kako je došao brat Ignacije iz našeg samostana Portice Lee u Francuskoj, ovdje u Mariju Zvijezdu, i onda je poučio brata Luku, i od te godine konstantno se proizvodi taj sir uz vremenske male zastoje. Recimo, pogotovo velika, poslije Drugog svjetskog rata, dakle, tada nije bilo, ali velika sirana i farma je samo sam imao ovdje 5 km od Sanca, to je to pola. E, to je bilo naše, to je bilo i naša i farma i sirana. I dan danas, to danas koriste jedna privatna farmalna firma, i dan danas su još uvijek stoje te stare štale što su trapisti izgradili. I onda nakon Drugog svjetskog rata se prestala proizvodnja na veliko, jer se oduzeto. I zato smo mi krenuli sada 2008. zajedno da ponovno proizvodimo. Hvala Bogu, za sad ide dobro. I držimo do kvalitete i strogo se držimo ono što zahtjeva red kako da sir se proizvodi. I sir je dosta tražen i ljudi ga rado kupuju. Evo, to je bilo to. Tu je komora gdje sir prije nešto izađe iz sirane, ostaje jedno vrijeme tu i tu i tu pakujemo i onda ga iznosimo. Dakle, sada držim sir trapist, godina početak proizvodnje i godina kada smo ponovo krenuli 2008. godine, Marija Zvijezda, naš samostan, ovo je grb našeg samostana, ovo je samostan Marija Zvijezda u Banja Luci, pravila Svetog Benedikta Oret Labora i originalni polutvrdi sir. Dakle, to je ta etiketa njegova i po ovoj etiketi se može znati razlika između drugih trapista i našega sira trapista. Dakle, trapisti su jedan katolički red u crkvi koji su vrlo strogi po svome životu. Nastali su u 17. stoljeću reformom cistercita. Naime, 1664. godine opat Rancé u samostan La Trappe izvršuje reformu. Reforma se dogodila na taj način da je reformirao cistercit. Cisterciti su redovnici koji su 1098. godine postali utemeljenjem opat Robert, koji je utemeljio samostan u Francuskoj Cîteaux. Taj samostan, ali to je mjesto Cîteaux gdje je on osnovao svoj samostan. I po tome mjesto Cîteaux, sveti Bernard je tije redovnike prozvao cistercitima, jer Cîteaux na latinskom znači cistercium. I dakle,
po tom mjestu su dobili ime Cisterciti. I od 1098. pa sve do 17. stoljeća su redovnici živjeli po pravilu svetoga Benedikta Ora et Labora. Međutim, malo je popustila stega u tome srednjem vijeku i tako i onda je pogotovo je popustila po pitanju recimo šutnje, jer trapisti obdržavaju i šutnju i onda manualni rad i molitva, to im je najbitnije. I onda je u samostanu La Trappe se dogodila reforma. I svi oni samostani koji su prihvatili reformu kad se dogodila u La Trappe su trapisti. Ali službeni naziv nije trapist, službeni naziv u crkvi jest red cistercita strogoga obdržavanja ili pučki trapisti. I naš reformator, dakle, je Rancé opat u La Trappe. A najveći koji je najviše učinio za širenje cistercita je sveti Bernard iz Clairvaux. On je ustupio u samostan Situ sa 16 mladića i 6 braće. I onda je osnovao samostan Clairvaux i on se danas zove sveti Bernard iz Clairvaux. Da. Dakle, kuća matica jeste Situ. A za trapista je samostan La Trappe u Normandiji, u Francuskoj. I dakle, trapisti žive po pravilu svetoga Benedikta, dosta su strogi, odnosno drugi su po strogosti u katoličkoj crkvi, prvi su kartuzijanci, pa dolazimo onda mi trapisti. Dakle, kako rekoh, redovnici žive u samostanu, klauzurni su, nemaju aktivnosti vanjske, nego žive u samostan, poglavar im je opat, obavljaju 7 puta dnevno molitve, to su zajedničke molitve kada cijela zajednica dolazi u kor i korsko moljenje, onda rad koji je vrlo bitan, taj manualni rad što je sveti Benedikt napisao, i ne može se isključiti molitve rad Ora et Labora. Čak nije ni slučajno što je stavio Ora et Labora. Dakle, na prvom mjestu je molitva, pa tek onda rad. Ali dakle, to se nadopunja. Dakle, jedno drugo ne isključuje. Danas u svijetu nas trapista ima na svim kontinentima. Dakle, ima muški, ima časna sestra trapiskinje. Imamo 102 samostana muških, negdje oko 2600 članova i časna sestara u 81 samostan. Njih ima negdje oko 1700. Dakle, najveći broj samostana se nalazi u Francuskoj. Jer Francuska bi bila kao početak kolivka našega reda. A inače ima nas na svim kontinentima. I živimo, Marija je jedan od tih samostana i Marija Zvijezda u Banja Luci. A gdje ima i ženski red trapistinja? Dakle, ženski red trapistinja imamo od najbliže nama je Italija, pa najmlađi samostan koji je osnovan u Europi je u Češkoj. I to je najprije osnovan muški samostan i onda su osnovali časne sestre. Dakle, svaki samostan ima svoju kuću osnutka, kako mi kažemo, kuća matice, kuća čerka. Naša kuća matica je Marija Val, Njemačka, a dakle mi smo čerka. Tako u ovoj zadnji samostan koji osnovan u Češkoj, kuća matica za muške je Francuska, Setfon, a za časne sestre trapiskinje kuća matica iz Italija, ja samostan iz Rima. I to je posljednja fondacija u Evropi za 5-6 godina koji su osnovani. Hvala lijepo. Jedno ću se naši gledatelji pitali kako nekdo postati trapista. Saznao da su bili trapisti u Sloveniji, sada ovog reda trapista u Sloveniji nema, pa možda koji reći o tome? Dakle, Republika Slovenija imala isto samostan trapista. Dakle, samostan se zvao Reichenburg i on se nalazio u Brestovnici. Brestovnica, to je. Brestovnica, dakle to je 5 km od Krškoga.
Da, to je biskupija. To je biskupija, prije je bila Maribor, a danas kako je, danas je Celjska biskupija. Ja sam tu posjetio 2-3 puta. Nažalost, nema tamo više redovnika. Čak i samostan njihov je oduzet i to upravlja grad, čini mi se, općina grad upravlja. Dakle, ti trpisti su u Sloveniji, su, kad je počeo drugi svjetski rat, onda su ih Njemci protjerali samostana i onda su oni 41. pred Uskrs došli kod nas u Mariju Zvijezdu. U to vrijeme bio opat Pius Novak sa 20 redovnika i ovdje je bio s nama i živjeli su s nama, sa našom zajednicom, sve do kraja drugog svjetskog rata, to je 45. Onda su se vratili u svoj samostan, međutim, ostali su samo 2 godine do 47. Jer i tamo su isto te vlasti nove jugoslovenske su protjerali redovnike, oduzeli samostan. Danas samostan je muzej. Ja sam prošle godine bio na otvaranju, oni su obnovili i renovirali muzej, jako lijepo su napravili, baš predstavili povijest tih redovnika, trapista. Međutim, nažalost, nema redovnika. Tako da da smo, ovaj naš samostan je jedini u ovom dijelu Europe ili recimo posljednji u Europi vamo prema istoku. Ali je Reichenburg bio je, a više nije. Kako postati ako bi koga interesiralo? Dakle, ako bi nekog interesiralo da bude trapista, dakle, može se javiti. Redoslijed je taj, dakle, da kandidat se najavi, dođe, da želi, da, eto, prvo da vidi, upozna život trapista, upozna zajednicu, dakle, on jedno vrijeme dođe i živi zajedno sa nama, neko vrijeme, onda poslije toga, onda se on opet vrati, pa ode svojima, ako radi na poslu ili ako ne znam, studira i tako, onda opet nakon određenog vremena opet dođe kod nas i živi zajedno s nama, tako da vidimo da on upozna nas i da mi upoznamo njega. I ako stvarno želi, traži Boga i želi da bude redovnik, trapista, onda se stupa u postulaturu. Ta postulatura traje 6 mjeseci, nakon toga se ulazi u novicijat, novicijat traje 2 godine, nakon novicijata se polažu privremeni ili prvi zavjeti, oni traju 3 godine i nakon tih 3 godine polažu se vječni svečani zavjeti. I onda postaje se, ono što se rekao, punopravni redovnik sa obavezama i sa dužnostima da bude trapista. Dakle, pa da postane redovnik sa vječnim zavjetima, pa treba najmanje 6-7 godina od stupanja u samostan, dolazak u samostan, do polaganja tih zavjeta, jel, treba 6-7 godina. Ali to sve prođe brzo. Ko ima volje, ko želi, to uopće nije neko veliko vrijeme, pa sad dakle, to ide brzo. I ide se vani u novcijat. Kako mi nemamo novcijata, jer je mala zajednica, onda mi šaljimo, ide se vani, bilo u Francuska, bilo Italija, dakle, Engleska, zavisno koji jezik poznan, taj mlad treba poznati jedan strani jezik. I svakako poziva mladi Slovenije neka dođu, jer je jako puno Slovenaca bilo, kako rekao, ovdje u našoj zajednici. Lijepo, lijepo. Preko Gospe dolazimo ka Isusu. U vašom samostanu izložili ste javno štovanje slike Gospe, majke svih naroda. Da, dakle, to je jedna sličica, dakle to je sličica i a ovakvu veliku sliku imamo u našoj crkvi gore gdje smo napravili svetište. Tradicionalno već više od 25 godina naš biskup Franjo Komarica dolazi svakog 1. siječnja imati svetu misu ovdje u našoj župi, u našem samostanu. I ove godine on kad je došao imati misu, onda je nas obradovao rekavši da želi da ovdje bude jedno Marijino svetište. I on je donio na toj misi veliku kopiju slike iz Nizozemske i predstavio je sliku i onda je rekao ubrzo da će biti otvoreno svetište. I to svetište naš biskup je otvorio
na Gospu Lursku, to je bilo 11. veljače ove godine, i od toga dana se počelo javno štovanje ove slike, dakle čašćenje majke svih naroda. Dakle, radi se o tome da je Blažena Djevica Marija od 45. do 1951. ukazivala se jednoj gospođi u Amsterdamu, Nizozemskoj, i gospođa se zvala Ida Perdemant iz Amsterdama, i ona je htjela da Marija postane majka svih naroda. Marija jest majka Božja i naša zagovornica, ali je htjela isto da bude i majka svih naroda. I zatražila od gospođe da se širi njezino štovanje, i u svojim porukama Marija želi spasiti svijet putem, dakle, odnosno gospodin želi spasiti svijet putem svoje majke, te svim ljudima i narodima daje molitvu da se moli svaki dan jedan put. Ta slika prikaziva gospu ispod križa, iz ruku zrače tri otvorene ruku zrače, tri zrake, dakle to su zrake milosti, otkupljenja i mira. Ispod Marije se vidi stado ovaca, to predstavlja narod, i kako stoji na kugli zemaljskom, dakle na cijelom svijetu. I Marija je dala molitvu da se moli svaki dan. A prvenstveno ta molitva jeste da nas sačuva od propasti, nesreće i rata. A evo vidite u kakvim turbulentnim vremenima danas živimo, da je stvarno potrebno moliti da stvarno bude mira u svijetu. Pa to svetište je tako otvoreno u veljači, još moramo da malo radimo na proširenju, ali svako kad god nam dolazi hodočasnici ili u tako privatne posjete u nas samostanaš crkvu, onda mi ljudima pokažemo i dadnemo molitvu, ljudi ponesu sasvom molitvu i onda obavezuju se da moli molitvu svaki dan. Pa evo, također, ne znam da li ima u Sloveniji ovako svetište majke svih naroda, nema, možda i bude, ima, dosta ima u drugim zemljama, ali svakako ima jako puno turista i hodočasnika iz Slovenije koji nam dolaze, pa mi onda njima kažemo, imamo molitve na slovenskom jeziku, pa im dadimo tako da moli. Eto, dakle, zahvalimo otcu biskupu što nam je dao ovdje otvoriti svijet. Inače, naša crkva jeste posvećena Gospi, velikoj uznesenoj Blaženoj Djevici Mariji, velika Gospa, i red trapista je posvećen Majci Božoj, jer naš reformator, sveti Bernard iz Clairvaux, je veliki štovatelj Marijin, on napisao i komentare, i propovjedi, i razmatranje o Mariji, a dakle, i crkva nam je posvećena Gospi, i red je po zaštitom Marijinom, i sad smo dobili svetište Marijino, i tako da nas Blažena Marija Djevica čuva i prati, i samostan je Marija Zvijezda. Ja bih možda će sve gledatelje koji dolaze na podočašće u Međugorje da nam vrate u vaš samostan trapista, i može i sve to što smo mi u kratko ove emisije kazali da sami vide, pomole i vjerovatno su svi dobrodošli. Jeste, da bit će nam to posebno drago. Šta bi na kraju emisije kazali našim gledateljima? Pozivamo položeni na srce. Dakle, evo, ja vašim gledateljima u Sloveniji svakako kako se nalazimo sad u ovom uskrsnom vremenu, želim sretan i blagoslovljen Uskrs, i želimo da ostanu vjerni Bogu, i da žive jednim životom, da ne bude to samo život današnji, dakle materijalni život, samo da se misli o materijalnim stvarima. Vremena jesu teška, krize su svugdje i velike su krize, ali neće nas spasiti i da nije kriza, dakle materializam, materijalna stvar nas neće spasiti. Ono što nas spašava i što nas čini zadovoljnima u duši jeste duhovnost, jeste dakle povezana sa Bogom, svakako i sa Blaženom Djevicom Marijom, o kojom su pričali sada u ovom ovdje svetištu.
I svakako ako dolaze u Banja Luku ili prolaze kroz Banja Luku, naš samostan je otvoren i može se uvijek doći posjetiti, navratiti, može se čak i provesti koje vrijeme ovdje osjesti 2-3 dana duhovne sabranosti, jer svi su samostani oaza molitve i duhovnosti i sabranosti. Sad u vremenima koji su tako brzi, tako čovjek nema vremena za sekundu, a mu je potreban da malo stane, da se zaustavi, da malo razmisli o svome životu, kuda ide, kako živi i ko mu je zadnji krajnji cilj. Dakle, samostan jest upravo zato da ljudi dođu i da se malo duhovno obnove. Pa kažem, eto, i ako neko želi doći i bit će nam drago da dođe, pogotovo mladi, da dođu u ovaj samostan, a ovi turisti koji dočasnici koji prolaze mogu slobodno doći. Mi imamo tu i u našem samostanu i izložbu fotografija koja predstavlja cijelu povijest, dakle, od 1869. pa sve do današnjih dana, kako je Marija Sisa započela, kako je živjela u to vrijeme i kako danas živi. Dakle, zahvaljujem vama za vašu posjetu, što ste napravili ovu emisiju i nadam se to da će zainteresirati vaše gledatelje u Sloveniji, pa eto, nek Bog i Blažena Devica Marija čuva i sve nas zajedno. Hvala lijepa. Pater Tomislave, ja bih se vam zahvalio na pogovoru, riječima, prijemu, za misli koje ste podelili s našimi gledatelji. U životu vam želim obilje Božjega blagoslova i neka vam dobri Bog naplati za sve dobro što radite ovim ljubljenima. Hvala lijepo. Hvala i vama. Svako dobro. Dragi prijatelji, u sljedećoj emisiji ćemo posjetiti Novi Nazaret, to je samostan Klanjateljica Krvi Kristova. Isto je to u Banja Luci. Možete biti sa nama i možda ćete puno toga i vidjeti i saznati. Poslovili se pa budemo sa samostana trapista sa Hvala Isus i Marija. Uvijek i spajan. Ko ne nosi svoga križa i ne ide za mnom, ne može biti moj učenik, govori Gospodin. Radosna se srca pomolimo Bogu koji svijet jednom stvoren otkupljenjem obnovi i vazdega svojom ljubavlju obasiplje i pouzdano uskliknimo. Obnavljaj Gospodine čudesna djela svoje ljubavi. Hvala ti iskazujemo Gospodine Bože naš, jer ti očituješ svoju moć u stvaranju svemira. Ti svoju providnost pokazuješ u životu ljudi. Obnavljaj, Gospodine, čudesna djela svoje ljubavi. Po svom sinu, navjestitelju mira i pobjedniku s drvo križa, oslobodi nas od očaja i straha.